Ima malo kompliciraniji problem, pošto sedi tu. Mogu ići vam, Ne treba. Ali... I'm the problem. U biti, šta uraditi sa nekom koji priča neke stvari i te stvari nisu istinite. I u dilemi sam da li te stvari koje znam da nisu istina, uzeti kao istina ili ih unaprijed spriječiti da se dese ili, ne znam, recimo različite stvari uraditi sa neistinitim izjavama. Ili možda pustiti sve ili ne znam. Znači, trebam li promijeniti odnos neistinitih izjava ili ne. Treba mi pitanje na koje mogu odgovoriti sa da ili ne. Da. Pa pitanje je trebam li promijeniti odnos neistinitih izjava ili ne. Ne. Okay. Aplauz. Bravo.